Lijep pozdrav svima, dobrodošli u moj gaming svijet. Šta? Šta se ovdje dešava, koji kurac? Ja se sam bunio i tražio brži internet, ali koji je ovo kurac čovječe? O, ne mogu vjerovati. Ekipa, evo me brzo, sam da popravimo. Halo, šta je ovo što se događa? Nemo da A, znači tako? A, pa skontuo sam, nije to od interneta čovječe, tu je moj skill, gledajte samo brzinu pokreta.